Dobar dan, dragi učenici. Danas ćemo nastaviti primjenjivati trigonometrijske omjere na pravokutni trokut. Ja sam Aleksandra Brmbuta, profesorica sa matematike u srednjoj školi Markantona de Dominisa na Rabu i danas ću vas voditi kroz zadatke primjene na pravokutnom trokutu. Na kraju ove lekcije moći ćete primjenjivati trigonometrijske omjere za određivanje nepoznatih veličina u pravokutnom trokutu i odabirati strategiju rješavanja problemskih zadataka. Kako biste uspješno pratili ovu video lekciju, potrebno vam je poznavanje formula trigonometrije pravokutnog trokuta, zatim bilježnica i olovka kako biste zapisali sve ono što je bitno, odnosno kako biste samostalno riješili zadatke koji su vam ovdje zadani. Isto tako džepno računalo pomoću bez kojeg ne biste mogli riješiti zadatke s trigonometrijom. Naravno, zaustavite video kada je potrebno, riješite zadatak, zatim nastavite gledati. Isto tako ćete imati nekoliko poveznica, odnosno QR kodova za ponavljanje, odnosno imat ćete jednu interaktivnu beskonačnu zbirku zadataka i imat ćete primjere zadataka za vježbu za kraj. Krenimo. Ponovimo kratko samo formule za sinus, kosinus, tangens i kotangens. Dakle, na ovom trokutu koji nam je zadan s katetama m i n i hipotenuzom p, znamo da nam je sinus nasuprotna kroz hipotenuza m kroz p, kosinus zadanog kuta priležeća kateta kroz hipotenuza, dakle n kroz p, zatim tangens kuta fi nam je nasuprotna kateta kroz priležeća kateta, odnosno m kroz n, i kotangens recipročno od tangensa n kroz n. Dakle, kod zadavanja pravokutnog trokuta već vam je poznato da su nam potrebna dva elementa. Treći imamo, to je pravi kut. Dakle, pravokutni trokut možemo zadati jednim kutom i jednom stranicom. Ako nam je zadan kut, drugi poznati element nam treba biti kateta ili hipotenuza. I takve primjere zadataka ste rješavali na prošlom satu ili su prikazani u prošloj video lekciji. Preostaje nam još zadati pravokutni trokut jednom katetom, a tada nam je drugi element koji moramo zadati, druga kateta ili hipotenuza. Dakle, ono čime ćemo se mi danas baviti, rješavat ćemo zadatke u kojima ćemo prepoznati pravokutni trokut i gdje će nam biti zadani kateta i hipotenuza ili dvije katete. Ako nam je pravokutni trokut zadan katetama, dakle katetama A i B, preostaje nam izračunati hipotenuzu, kutove i površinu. Vidimo odmah da nam je ovdje Pitagorin poučak najbolje rješenje za određivanje hipotenuze. Dakle, svakako se vodimo onom idejom koju već znate da pomoću poznatih zadanih elemenata tražimo nepoznate elemente. Kut alfa vidimo da možemo dobiti pomoću obje katete, pomoću trigonometrijskog omjera za tangens kuta A kroz B. Kada smo dobili kut alfa, pošto znamo da nam je beta komplement kuta alfa, dobijemo ga kao 90 stupnjeva minus alfa. I konačno poznata formula za površinu pravokutnog trokuta je A puta B kroz 2. Riješimo ovaj primjer. Katete su pravokutnog trokuta 12 i 16 cm, treba izračunati ostale elemente trokuta. Dakle, zapišemo što nam je zadano, a jednako 12 cm, b jednako 16 cm, zapišemo što se traži, da zaokružimo na skici poznate elemente, biti će nam lako razmišljati o tome kako primijeniti poznate elemente za traženje nepoznatih. Ovdje se odmah vidi da nam je iz Pitagorinog poučka c korijen iz 12 na kvadrat plus 16 na kvadrat, što iznosi 400, dakle korijen iz 400 je 20 cm. Iz omjera tangensa alfa nasuprotne kroz priležeće se dobije da je 12 kroz 16, 0,75, primjenom second function ili kako vam se već zove tipka na džepnom računalu i tangens,
odnosno tangens na minus prvu, dobijemo da nam je kut alfa 36 stupnjeva 52 minute i 12 sekundi. Dakle, za razliku od zadataka iz prošle video lekcije gdje ste imali kut alfa i tražili tangens, sinus ili kosinus toga kuta, ovdje ćete morati koristiti sad inverznu operaciju od tangensa, dakle znamo gdje se nalazi na vašem džepnom računalu. I svakako provjerite da li vam je pripremljeno džepno računalo za rad sa stupnjevima. I kut beta nam je komplement kuta alfa, dakle 90 stupnjeva minus 36 stupnjeva 52 minute i 12 sekundi, što iznosi 53 stupnja 7 minuta i 48 sekundi. I konačno pomnožimo a i b i podijelimo s 2, pa nam je površina p 96 cm kvadratnih. Riješimo sada primjenu tog tipa zadatka. Pod kojim kutom se s udaljenosti od 10 metara vidi vrh zvonika visokoga 20 metara. Dakle, ovdje vidimo da nam je, označimo recimo stranicu A sa 10 metara, stranicu B 20, visinu 20 metara, kut alfa nam je, dakle, kut koji možemo dobiti pomoću ove dvije katete, pomoću tangensa. On iznosi 2, tangens na minus prvu je 63 stupnja, 26 minuta i 6 sekundi. Pogledajmo i drugi slučaj zadavanja pravokutnog trokuta katetom i hipotenuzom. Na skici zaokružimo poznate veličine, neka to bude kateta A i hipotenuza C. Dakle, tražimo drugu katetu B, tražimo kutove alfu i betu i tražimo površinu P. Stranicu B ćemo dobiti odmah iz Pitagorinog poučka, korijen iz C na kvadrat minus A na kvadrat. Uočimo da nam je za naš kut alfa zadana nasuprotna kateta, pa ćemo koristiti sinus. Sinus alfa je A kroz C. Sada iz sinus na minus prvu od A kroz C dobijemo kut alfa, pa nam je kut beta 90 stupnjeva minus alfa. I konačno površinu znamo da nam je AB kroz 2. Kao što smo već do sad pričali, puno je preciznije umjesto zaokružene vrijednosti za B, koja često bude zbog računanja drugog korijena, jednostavno tu formulu koju smo na početku zapisali za B uvrstiti u ovu formulu za površinu i dobijemo našu novu formulu za površinu A korijen iz C na kvadrat minus A na kvadrat kroz 2, koja će nam dati točniji rezultat. Što ako nam je zadana kateta B? Tada uočimo da nam je treća stranica A, pa isto po Pitagori ide A korijen iz C na kvadrat minus B na kvadrat. Sada nam je B priležića kateta, pa ćemo koristiti kosinus kuta alfa je B kroz C. Na isti način se dobije beta 90 stupnjeva minus alfa. Riješimo jedan primjer. Ako su nam zadane kateta i hipotenuza. Dakle, ovdje treba odrediti nepoznati kut sa slike. Odmah vidimo da nam je zadana priležića kateta i hipotenuza. Dakle, radi se o trigonometrijskom omjeru kosinus kuta. Označimo kut sa beta i zapišemo da je kosinus beta, eto čisto iz razloga što se nalazi pri vrhu B, i zapišemo da je kosinus beta 2 kroz 5. Pomoću džepnog računala kosinus na minus prvu, još jednom ponavljam, provjerite je li vam džepno računalo pripremljeno za rad sa stupnjevima, dobije se da je beta jednako 66 stupnjeva 25 minuta i 19 sekundi. Izračunajmo sad preostale elemente trokuta, prisjetimo se ako imamo jedan kut, drugi kut ćemo lako dobiti, tako da izračunamo 90 stupnjeva minus beta, što iznosi 23 stupnja 34 minute i 41 sekunda. I treću nepoznatu veličinu ćemo dobiti pomoću Pitagorinog poučka. Korijen B je jednako korijen iz 5 na kvadrat minus 2 na kvadrat, što daje korijen iz 21. Površinu dobijemo kao A puta B kroz 2. Ovdje nam je ta stranica A2, B nam je veličina koja nam je
Ostavili smo je u ovom lijepom zapisu, tako da u principu ne trebamo ništa zaokruženo tu računati. Jednostavno samo preselimo je u formulu, potkratimo 2 i 2 i možemo zapisati da nam je konačno rješenje za površinu korijen iz 21. Riješimo sljedeći primjer. Pod kojim je kutom uzletio sportski avion dok nije dostigao visinu od 1800 metara, ako znamo da je prešao 5 km. Dakle, znamo visinu, izmjerena visina je 1,8 km. Dakle, pretvorimo u iste mjerne jedinice, pa neka to budu kilometri. Izmjereno je da je prešao 5 km i pitanje glasi koliki nam je kut alfa. Ovdje odmah vidimo da nam je poznata veličina nasuprotna kateta ako skiciramo pravokutni trokut i hipotenuza od 5 km. Dakle, čim je nasuprotna kateta u igri, znamo da ćemo primijeniti sinus kuta alfa, što nam je 9 kroz 25 kada se sredi razlomak, odnosno 0,36. S pomoću džepnog računala lako se dobije da nam je alfa 21 stupanj i 6 minuta, pa možemo odgovoriti na pitanje da je avion uzletio pod kutom od 21 stupanj i 6 minuta. Riješimo sljedeći primjer. Pravilnikom o osiguranju pristupačnosti građevina osobama s invaliditetom propisani su uvjeti za rampu kojom se savladava visinska razlika do 120 cm. Dakle, znamo da je maksimalna visina za postavljanje rampe 120 cm. Dopušten je nagib rampe do 1:20. Dakle, to nam je omjer vertikalne i horizontalne komponente, što će nam nekako, ako si zamislimo sličicu, vertikalna i horizontalna komponenta biti u omjeru 1:20. Ako to pretvorimo u postotak, odnosno i brojnik i nazivnik pomnožimo s 5, da bi dobili u nazivniku 100, dobijemo 5%. Znači, nagib je 5%. Ako je rampa dugačka 201 cm, dakle, rampu postavljamo tako da od vrha stepeništa spuštamo dolje do dna. Ako je rampa dugačka 201 cm i od stepenice udaljena 2 metra, zadovoljava li visina uvjete pravilnika za uporabu rampe? Koji je kut nagiba rampe? Zadovoljava li nagib navedeni uvjet pravilnika? Koliko bi rampa minimalno trebala biti dugačka prema pravilniku? Dakle, pogledajmo kakvu rampu imamo, skicirajmo zadatak i vidjet ćemo da li nam je zadovoljen uvjet visinske razlike i da li je zadovoljen uvjet od maksimalno 5% nagiba. Skicu imamo, dakle, imamo zadanu rampu takvu da nam je udaljenost 2 metra i da nam je duljina rampe 201 cm. Visinu ne znamo, ali se odmah iz skice vidi da je možemo dobiti pomoću Pitagorinog poučka, dakle, 201 na kvadrat minus 200 na kvadrat je 401. I korijen iz 401 nam je približno 20 cm. Ovdje možemo zaključiti da je uvjet visine zadovoljen jer je manji od 120. Pogledajmo sad kut. Kut nam je, imamo priležeću katetu, pretvorimo sve u centimetre. Dakle, 20 cm nam je visina nasuprotna kateta. Kroz hipotenuza 2 metra će nam biti 200 cm. Dakle, 20 kroz 200 nam je, ako to pokratimo sa 2, 10 kroz 100, pa direktno možemo očitati 10%. 10% nam je duplo više od onih zadanih 5%. Dakle, nikako ovaj nagib nije dobar. Pogledajmo koji kut mora biti maksimalni, a da bude zadovoljeni uvjeti pravilnika. Dakle, ovdje imamo kut od 5 stupnjeva i 42 minute. Dakle, zbog strmosti rampe uočimo, odnosno utvrdimo
maksimalni mogući kut. Kako znamo da nam je omjer, maksimalni omjer 1:20, a isto tako znamo da su nam to za naš označeni kut nasuprot najpriležića kateta, lako dobijemo da nam je maksimalni mogući kut nagiba 2 stupnja 51 minuta i 45 sekundi. Dakle, s obzirom na taj kut, mi sad trebamo prilagoditi našu rampu i pronaći rampu pripadajuće duljine koja će zadovoljiti uvjete pravilnika. Postavimo uvjet. Dakle, 20 kroz nepoznata duljina rampe D u svakom slučaju mora biti manja ili jednako od maksimalnog mogućeg omjera 1:20. Rješavajući ovu nejednadžbu, množimo sa zajedničkim, odnosno množimo sa zajedničkim nazivnikom, što nam je svakako moguće jer znamo da nam je jedino mogući slučaj kad nam je D pozitivan, pa ne moramo razmišljati o smislu nejednakosti, je li ostaje ili se mijenja. Dobijemo da nam je D veće ili jednako od 400 cm. Dakle, sada kad znamo da nam je ta duljina D, odnosno to nam je ova tu stranica D jer smo računali tangens, te omjere smo promatrali. Dakle, iz toga sad možemo izračunati i našu duljinu L naše rampe. Dakle, L je korijen iz maksimalno 400 na kvadrat plus 20 na kvadrat, što je 160.400, čiji korijen je približno 400,5 cm. Zaključujemo da bi rampa za visinu stepenice od 20 cm trebala biti dvostruko dulja od ove koju imamo u zadatku. Sada je pravo vrijeme da provježbate sva četiri tipa zadatka za davanja s pravokutnim trokutom. Ovdje vam je poveznica bit.ly trigonometrija pravokutnog tip veliko ili QR kod gdje se nalazi GeoGebra beskonačnom zbirkom zadataka. Evo ovako izgleda jedan primjer zadatka. Zadan vam je trokut, na njemu su označene poznate veličine i prazno polje za unos tražene nepoznate veličine. Riješimo sad ovaj primjer. Zadana nam je stranica B 4,45, zadan je kut alfa 40,27 stupnjeva. Kako ćemo dobiti drugu katetu A? Odmah vidimo kad se radi o dvije katete i kutu da nam je tangens u igri. Tangens alfa je A kroz B, odnosno A je jednako B tangens alfa. Uvrštavanjem u džepno računalo poznatih veličina dobijete da je A 3,77. Sada unesite taj podatak u ovo prazno polje i pritisnite Enter. Ako vam je rezultat točan, pojavit će vam se zelena kvačica, ako nije crveni iksić, i naravno ponudit će vam točno rješenje, na vama je da do njega svakako dođete. Riješimo mi sad ovaj primjer do kraja. Dakle, imamo stranicu B, imamo sad i stranicu A, možemo pomoću Pitagorinog poučka dobiti nepoznatu katetu A, odnosno hipotenuzu C. Dakle, korijen iz 3,77 na kvadrat plus 4,45 na kvadrat jednako 5,83. Međutim, u skladu s onom pričom da je uvrštavanje zaokruženih vrijednosti riskantnije u smislu da postoji vjerojatnost da se ne dobije precizno rješenje, primijetimo da se umjesto A može uvrstiti B tangens alfa i u formulu i tada kvadriranjem b na kvadrat tangens na kvadrat, izlučivanjem zajedničkog faktora b na kvadrat, možete c na kvadrat dobiti pomoću zadanih elemenata. Provjerite hoćete li dobiti isti rezultat. Rezultat provjerite na 2 i na 3 decimale. Riješimo mi sad kut b tu 90 stupnjeva minus alfa, što je 49,73 stupnja. I konačno površina trokuta nam je a puta b kroz 2. Opet ćemo umjesto a uvrstiti b tangens alfa. Dobijemo b na kvadrat tangens alfa kroz 2, što je jednako 8,39. Provjerite i usporedite rezultate kada se unose točne vrijednosti ili kada se unose zaokruženi među rezultati.
Dakle, nakon što ste dobro to provježbali, do automatizma naučili rješavati sve tipove ovih zadataka s pravokutnim trokutom, vratite se u ovu video lekciju i riješite još sljedeća 4 zadatka. Zadatak 1. Odredite šiljaste kutove pravokutnog trokuta kojemu je hipotenuza dvostruko veća od jedne katete. Koji je omjer kateta takvog trokuta? Zaustavite video i riješite zadatak. Pogledajmo najprije uvjet. Hipotenuza je dvostruko veća od jedne katete. Označimo tu jednu katetu s x, dakle hipotenuza je 2x i neka nam je druga kateta y. Staviti u omjer y i x nismo ništa dobili. Najprije ćemo taj y prikazati pomoću x-a. Odmah se vidi iz Pitagorinog poučka da nam je y jednako korijen iz hipotenuza na kvadrat je 4x na kvadrat i minus kateta na kvadrat je x na kvadrat, što nam daje korijen iz 3x na kvadrat, odnosno x korijena iz 3. Sada možemo yx staviti u omjer i yx korijen iz 3 kroz x, ko x-evi se pokrate i ostaje nam korijen iz 3. Dakle, omjer kateta ne ovisi o x. Međutim, ako malo bolje pogledamo, vidimo da nam je y kroz x u stvari trigonometrijski omjer i to ako nam je y nasuprotna kateta za kut beta, tada možemo reći da nam je to u stvari tangens od beta. I tu možemo dobiti kutove. Kut beta možemo dobiti iz tablične vrijednosti. Međutim, možemo zadatak i ovako postaviti. Jesmo li trebali računati y ili smo mogli dobiti i na neki drugi način naš omjer y kroz x? Dakle, ovdje se sad vidi, ako nemamo ovog y, znamo da nam je tangens beta y kroz x. Možemo li dobiti kut? Vratimo se ponovo na naš trokut i uočimo kad bi stavili u omjer katetu x i hipotenuzu 2x, da će nam se x-evi pokratiti. Dakle, opet se zadržimo na kutu beta i vidimo da nam je x priležeća kateta, pa zapišimo. Kosinus beta je x kroz 2x, x-evi se pokrate, jednako je 1/2, iz tabličnih vrijednosti imamo da je beta 60 stupnjeva, dakle, bez računanja y, dakle, još ovaj podatak još uvijek ne znamo, možemo dobiti da nam je y kroz x tangens od 60 stupnjeva, što nam daje korijen iz 3. Dakle, zadatak doista možemo riješiti na dva načina. Sljedeći zadatak. Odredite šiljaste kutove pravokutnog trokuta kojemu je ortogonalna projekcija jedne katete na hipotenuzu jednaka visini na hipotenuzu. O kakvom se trokutu radi i kolika je površina toga trokuta? Zaustavite video i riješite zadatak. Dakle, pogledajmo što nam je ortogonalna projekcija. Ortogonalno spustimo vrh C, odnosno krajnju točku naše katete koju promatramo, na hipotenuzu. Ortogonalna projekcija je C crtano, AC crtano je ortogonalna projekcija katete AC. Kaže zadatak da nam je ta ortogonalna projekcija koju smo označili s x jednaka visini na hipotenuzu. Ovo nam je visina, pa ćemo i tu visinu označiti s x. S obzirom da je visina okomica na hipotenuzu, uočimo da nam je sad ovo AC crtano C pravokutni trokut u kojem su nam katete jednake i možemo izračunati kut, na primjer, alfa. Dakle, vidimo da nam je tangens alfa nasuprotna x kroz priležeća kateta x jednako 1, pa iz tabličnih vrijednosti dobijemo da je alfa 45 stupnjeva. Sada odmah iz beta jednako 90 minus alfa dobijemo da je i beta 45 stupnjeva i možemo zaključiti, odnosno odgovoriti na prvo pitanje o kakvom se trokutu radi. Pravokutni svakako jest, iako su mu jednake katete, kažemo da je jednakokračni pravokutni trokut. Izračunajmo površinu. Površina je hipotenuza puta visina kroz 2.
Dakle, hipotenuza nam je x, pošto se radi o jednakokrašnom trokutu, visina raspolavlja hipotenuzu, pa nam je i ova druga polovica x. Dakle, hipotenuza je 2x puta visina x i konačno rješenje je da je površina ovakvog trokuta x na kvadrat. Da li možemo katete prikazati pomoću x? Dakle, još uvijek nemamo nikakav podatak. Neka su to katete A i B, odnosno znamo da nam je jednako kraćeni trokut, pa su katete A i A. Idemo iskoristiti metodu površina. Dakle, A puta B kroz 2 je isto tako formula za površinu pravokutnog trokuta, pa ćemo umjesto B pisati A i dobijemo da je površina trokuta A na kvadrat kroz 2. Izjednačimo s ovom drugom formulom koju smo dobili, pomnožimo sve s 2 i dobijemo da je a na kvadrat jednako 2x na kvadrat. Korijenovanjem te jednakosti a je jednako x korijena iz 2, što je u stvari i druga kateta. Riješite zadatak treći. Odredite visinu stabla koje je srušeno nakon olujnoga nevremena ako je visina preostaloga dijela 3 metra. Udaljenost je od vrha stabla do korijena 5,2 metara. Koji kut zatvara slomljeni dio stabla s tlom? Najprije definirajmo oznake. Dakle, neka nam ova 3 metra bude h i neka nam ovih 5,2 metara bude d. Dakle, sada nam još preostaje odrediti i definirati ovu nepoznatu stranicu A, dužinu AB na skici i to nam je recimo oznaka x. Sada se odmah vidi da nam je iz Pitagorinog poučka x jednako korijen iz d na kvadrat plus h na kvadrat, što je približno 6 metara. Dakle, dobili smo da nam je x 6 metara, znamo da nam je h 3 metara, dakle, znamo da nam je stablo prije nego što se slomilo bilo dugačko visoko 9 metara. Izračunajmo ovaj drugi dio zadatka. Traži se kut. Označili smo kut s fi. Uočimo, ako ćemo koristiti opet zadane elemente, da možemo primijeniti tangens jer su nam u igri katete h i d. Dakle, tangens od fi je h kroz d. Uvrstimo 3 i 5,2 i pomoću džepnog računala izračunajmo kut fi koji je približno 30 stupnjeva. I riješite četvrti zadatak. Odredite visinu rasvjetnog stupa uz pomoć sjene i izmjerenih podataka sa slike. Koliki je kut upada sunčevih zraka? Zaustavite video i riješite zadatak. Dakle, uočimo omjer. 50, to nam je, znači uzeti neku drugu boju, 50 cm naprama 30 cm, to su nam katete ovog malog trokuta koji nam je bilo lako izračunati jer je tu mali stupić i sjena je dovoljno mala da se mogla izračunati. Je jednak ovoj veličini h koja nam je nepoznata i duljini sjene koju smo uspjeli izmjeriti, 306 cm. Sada se iz ovog razmjera lako dobije da je h jednako 510 cm. Dakle, visinu smo izračunali. Još nam je potrebno izračunati kut. Vidimo da nam je kut na slici označen s fi. Dakle, to nam je u principu isti ovaj žuti kut u ovom malom trokutiću i znamo da nam je, da su nam zadane katete, pa ćemo iskoristiti opet tangens. Fi 50 kroz 30 i kut fi nam je pomoću džepnog računala izračunat 59 stupnjeva, 2 minute i 10 sekunde. Dakle, odgovor na pitanja su rasvjetni stup visoki je 5,1 metara, a kut upada sunčevih zraka približno 59 stupnjeva. Razmislite u koje doba dana je mjerena sjena. I konačno zadaci za vježbu na sljedećem QR kodu, odnosno poveznici bit.ly, trig omjeri zadaci. T, O i Z velika slova, možete
pronaći nekoliko zadataka sličnim ovima koje ste do sada rješavali, gdje vam se nalaze i ponuđena rješenja. Puno uspjeha u rješavanju zadataka i lijepi pozdrav!